Mi smo skup nekoliko evropskih međunarodnih organizacija koje se bave zaštitom novinarskih sloboda i u sklopu Media Freedom Rapid Response projekta, također evropske platforme, ovdje smo, mi to zovemo u misiji. Naš cilj je razgovarati s novinarima i novinarkama, s predstavnicima novinarskih organizacija, ali i donositeljima odluka. Dakle, sinoć smo se sastali sa predstavnicima vaših novinarskih udruženja i sindikata, te sa grupom novinara i novinarke koji djeluju u Banja Luci kako bi nas upoznali sa problemima. Ja osobno, ja se zovem Maja Sever, predsjednica sam Evropske federacije novinara, vrlo dobro znam probleme sa izmjenama zakonodavstva, kaznenim zakonom, ali i ovim zakonom o NGO organizacijama, te osobno, ali i kao organizacija, već smo nekoliko puta naglasili da to smatramo da je to pritisak i udar na novinarske slobode. Taj stav iznijeli smo danas i u Skupštini. Ja sam osobno rekla kako, komparirajući sa problemom Hrvatske, koja također ima još uvijek klevetu kriminaliziranu, smatramo da je to otvara zaista mogućnost pritiska, slep tužbi i iscrpljivanja novinara i novinarki u našim medijskim okruženjima. Ponudili smo suradnju, stručnu suradnju. Ono što smo dogovorili i što je jedan od konkretnih zaključaka ovog sastanka ovdje, da će predstavnici vaših vlasti s predstavnicima naših organizacija analizirati učinke ovog zakona u Republici Srpskoj nakon proteka određenog vremena, mislim da je spomenuta godina dana, a mi smo ponudili da ćemo ponuditi bolja rješenja u skladu sa preporukama i Evropske komisije da se ide ka dekriminalizaciji klevete, jer je neupitno da je to pritisak na rad.